Evo, pa htjeli bi se evo osvrnuti na današnje natpise u medijima vezano za aferu HEP-a. Nije ovo afera HEP, ovo je afera HDZ samo pod drugim rednim brojem. Vjerojatno već redni broj stoji neki u doba vladavine Andreja Plenkovića. Ove afere se redaju svaki tjedan i ovo samo pokazuje da su apsolutno svi akteri koji u zadnjih tjedan dana peru ruke i govore da ništa o tome ne znaju. Tu prvenstveno mislim na premijera Plenkovića, ali i ministra Filipovića, bili upoznati već zadnjih nekoliko mjeseci sa situacijom u HEP-u i da će doći do viškova što se tiče otkupa plina. Ovo je još jedan dokaz ili nesavjesnog vođenja državnih tvrtki i nesavjesnog upravljanja ili svjesnog vođenja državnih tvrtki u daljnju dubiozu kako bi se pojedinci u ovoj situaciji, odnosno dok je uredba bila na važeća, bogatili. I mislim da ćemo puno više saznati na Odboru za gospodarstvo u četvrtak, ali ovo samo pokazuje da jednostavno niti jedna državna tvrtka očigledno se ne vodi kvalitetno. Imali smo katastrofalne situacije u Hrvatskim šumama i SMS poruke vladinih savjeta glede uposlenja. Imamo katastrofalnu situaciju u INA-i gdje je isparilo milijardu kuna. Imamo najnoviju aferu HEP-a i otkupa plina i prodaje po mizernim cijenama kako bi se očigledno zbog nemara oštetila firma ili pogodovala nekoj trećoj osobi. I imamo i aferu danas sutra koja je vrlo izvjesna, to je u Hrvatskim poštama kupovina paketomata bez javne nabave koji su po svim procjenama precijenjeni za 10 milijuna eura. Znači, apsolutno sve ove velike državne tvrtke gdje su istaknuti članovi HDZ-a se vode loše, kvalitetno i ako se vode pogoduju nekim trećim pravnim osobama. Ovo je znači afera HDZ-a, jedna u nizu i očekujemo rezultate i ako ovo ne zaslužuje izvanrednu sjednicu Sabora nakon 15. srpnja, onda ne znam što zaslužuje izvanrednu sjednicu Sabora, jer Hrvatska se što se tiče afera nalazi u jednom izvanrednom stanju. Apsolutno da bi uprava HEP-a trebala podnijeti ostavku, ali isto tako mislim da i ministar Filipović bi morao dati ostavku jer je bio upoznat sa situacijom i sa tijekom događaja koji je slijedio i nosi veliki dio odgovornosti jer nije pravodobno reagirao, ali ja mislim da je jedini spas za Hrvatsku što prije krenuti u parlamentarne izbore pa da narod odluči tko treba u buduće 4 godine voditi državu, jer ovo već više nema smisla. Više ni vi novinari ne znate nabrojati sve afere, ni mi političari, a kamoli običan narod, da je to već postalo uobičajeno i jedini spas za Hrvatsku i korak naprijed, iskorak je prijevremeni izbori i nek narod odluči tko bi trebao voditi državu i odgovarati za vođenje države i državnih tvrtki.